Želim vam dobar dan, ovo je OBM Info, moje ime je Dizdeljković. Vijesti dana. Proglašeno stanje prirodne nesreće na području Jablanice. Pomoći iz Turske nema zbog požara u Antaliji. Savremena termoelektrana u Bosni i Hercegovini, prva takve vrste. Dioničari Polihema traže krivce za rasprodaju imovine ove kompanije. Sulejmana Veličanstvenog u Francuskoj gledalo rekordnih 3,5 miliona ljudi. Vijest koja je stigla neposredno pred početak emisije, mobilne i stacionarne stanice za mjerenje kvaliteta zraka u kantonu Sarajevo danas su zabilježile povećanje koncentracije prašine. Oblak dima je vjerovatno došao sa požarišta u Jablanici i Konjicu zbog jugozapadnog strujanja zraka. U Sarajevu je 90 normalna vrijednost zagađujućih čestica, a ona je danas povećana na 140. Ova količina još uvijek ne predstavlja opasnost po građane i nema potrebe za zabrinutost građana. A prilikom gašenja požara na području prema selu Mokri Lug u kanjonu rijeke Ugar na području Kneževa, lakše je povrijeđeno nekoliko vatrogasaca. Situacija na požarištima u Bosni i Hercegovini izuzetno je komplikovana. Neki od požara imali su, manje više su pod kontrolom. Posebno zabrinjava kompletno područje Hercegovine. I evo, prema informacijama kojima raspolažemo, opština Jablanica je proglasila stanje prirodne nesreće. Isto tako, zabrinjavajuće stanje i na području Konjica, te na području Čapljine, gdje je iznenada sinoć došlo do požara širokog prostora koji prijeti čak i području Čukljuka i području Dretelja. Ne možemo ohrabrujuće vijesti poslati građanima Bosne i Hercegovine za dolazak turskog kanadera iz razloga što je i u području Antalije u Turskoj u današnjim, znači u toku današnjeg dana došlo do velikog požara gdje je angažovan ovaj kanader koji je trebao biti upućen u Bosnu i Hercegovinu. Sada ćete vidjeti snimke onih koji su na prvim linijama najgoreg požarišta u našoj zemlji. Sramite se svi na odgovornim pozicijama jer vam djeca gase požare. Vatrogasci, mještani, dobrovoljci već danima se bore protiv vatrene stihije na području opštine Jablanica. Uprkos umoru, neprospavanim noćima i maksimalnom naporu koji ulažu, situacija je i dalje kritična. Ljudi crpe posljednje atome svoje snage, ali ne odustaju. Djeca, žene, starci, godine, snaga i sposobnost nisu bitni, jer svaka dodatna ruka, makar nosila samo litar vode, može biti od velike pomoći. Nastavljamo sa gašenjem ovog gore prijedjela. Pojavio nam se novi požar ovamo, nekih 200 metara iza. I širi se prema selu, idemo to sad da gasi. Angažovanost ljudstva je stvar maksimalna, i djece, i žena, stanovništva i okolnih sela. Za sada se držimo dobro. Jeste li snimili, jeste li vidjeli? Od djece, bukvalno od 9 godina pa do nekih djeda, možda koji imaju 70. Nemaju svi brentače. Nosi se u bidonima od 5 litara koliko ko može donijeti da je bliže sve požarište. Veliki broj ljudi aktiva na požarištima, uprkos izrazito nepristupačnom terenu, broj dobrovoljaca se povećava iz sekunde u sekundu. Svi oni su svoje svakodnevne obaveze i poslove ostavili po strani i udružili su u borbi protiv vatrene stihije. Na terenu su danima, uglavnom gladni i žedni. Još jednom ponavljam, neka je sramota sve silne vlade i ministre i političare. Djeca da vam gase požare, to je za svaku osudu. Pozavidjeli bi vam i najveći diktator u istoriji. Takvi se traže na vlasti u Sjevernoj Koreji. O neodgovornom ponašanju vlasti prema požarima u našoj zemlji večeras i u Vox Populiju kolege Mime Šahinpašića. U nastavku malo optimističnije teme. Uskoro će naša zemlja imati termoelektranu i cementaru u Banovićima. Jedna od boljih informacija je i ta da će se podići nivo zapošljavanja lokalnog stanovništva, da će se ugljem snadbijevati iz obližnjeg rudnika. Na kraju svega ne očekuju emisiju štetnih gasova veću od dozvoljene.
Termoelektrana kakva će u Banovićima biti izgrađena do kraja 2017. godine do sada ne postoji na teritoriju Bosne i Hercegovine. Biće korištena nova tehnologija po europskim standardima i s minimalnim štetnim utjecajem po okoliš. Biće izgrađena na postojećem eksploatacijskom rudničkom polju, tako da neće ugrožavati nove zelene površine. To će biti termoelektrana bez dimnjaka, zbog čega će emisije štetnih čestica u zrak biti minimalne. Mislim da je ovo za čestitati. I mislim da i nevladin sektor i mjesne zajednice i građani su vrlo zadovoljni da je Bosna i Hercegovina ušla u investiranje u ekološki čistiju proizvodnju. Izgradnjom neće doći do zagađenja, a eventualni povišeni nivo štetnih gasova, koji opet neće prelaziti zakonom prepisanu granicu, ostaće u krugu gradilišta. Kada je u pitanju buka, ona će također uporabom moderne tehnologije biti svedena na minimum. Dovoljno je istaći da na separisanju, transportu do termoelektrane Tuzla za nekih 40 godina predviđenog rada termoelektrane da bi se uštedilo negdje oko 800.000 maraka. Ako tome pridodamo još i cementaru koja će u drugoj fazi koristiti šljaku, pepeo, laporac koji su nus proizvodi u rudniku, onda sigurno nedvojbeno je velika dobit ne samo za Banoviće, nego za kanton i federaciju i državu čitav. Podršku imaju i od vlasti općine Banovići. Najveći iskorak posle Drugog svjetskog rata i posle, znači, uspostave rudnika i znači povećanje standarda.